Lijep pozdrav na početku još jedne akademske četvrti. Naš gost je izvanredni profesor doktor znanosti Josip Mikuš s odjela za primijenjenu ekologiju na Sveučilištu u Dubrovniku. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, hvala lijepa. Druga godina od kad je pokrenut novi sveučilišni preddiplomski studij primijenjena ekologija mora. On je na odjelu za primijenjenu ekologiju koji se prvotno zvao odjel za akvakulturu. Kako je i zbog čega uopće došlo do ovih promjena? Točno ste rekli, odjel za akvakulturu je osnovan kad i sveučilište zapravo je i nešto malo stariji, bio još i na veleučilištu. I studij koji je tada zamišljen bio je i osmišljen na taj način da pokrije to područje koje u Hrvatskoj nije bilo zastupano, odnosno nije postojao niti jedan takav studij, nema ga niti danas, koji bi bio posvećen isključivo akvakulturi, odnosno kasnije u diplomskoj inačici marikulturi. Postoje neki slični studiji, doduše u Zadru, na Agronomskom fakultetu u Zagrebu i nešto isto i u Puli, ali to nisu čisti studiji akvakulture. Tad, 2002. i 2003. godine, odnosno osnutkom sveučilišta, naravno onda 2005. kada je krenuo taj studij, interes je bio dosta velik. I javljali su se ne samo studentice i studenti koji su dolazili iz ili područja tog budućeg zanimanja, odnosno iz uzgoja, na primjer iz Malostonskog zaljeva, iz Šibenskog zaljeva, iz Sotoka, znači ljudi koji su se bavili, čije su se obitelji bavile uzgojem, već su dolazili i studenti iz unutrašnjosti, iz drugih dijelova Hrvatske, pa čak i iz Bosne i Hercegovine, koji su željeli zapravo kroz taj studij napraviti možda i neke inovacije, tako su nam barem govorili kada su prije nekada bili intervjui, koji su nas informirali o tome što oni žele doista. I vremenom kako su odmicale akademske godine, a negdje smo došli do spoznaje da pogotovo po Bolonji trajanje jednoga studija je otprilike nekih 10 godina što se tiče kadrova, znači da se popune potrebna zanimanja. I opao je zapravo interes, odnosno smanjio se broj studenata, a i pri akreditaciji koju smo imali, posljednoj akreditaciji, nam je savjetovano da proširimo studij, zapravo da izađemo iz okvira isključivo uskog područja akvakulture. Tako da se onda javila naravno ideja za jednim širim studijem okolišnog zapravo usmjerenja, dakle koji će se baviti ekologijom, ali i primijenjenom ekologijom. I u čemu je onda akvakultura zadržala jedan svoj dio, tako da je to jedan od modula koji studenti mogu izabrati na preddiplomskom studiju primijenjene ekologije mora. Dakle, s jedne strane mogu izabrati akvakulturu, s druge strane mogu izabrati primijenjenu ekologiju mora, odnosno baviti se poslije zanimanjima koja su vezana za to područje koje je dosta danas široko i pogotovo u svijetu jako propulzivno. A kada oni biraju onda te module, to je tijekom preddiplomskog studija? Znači na prvoj godini se slušaju kolegi koji su više oni opći kolegi, znači koji daju osnove znanja iz područja biologije, kemije, fizike, matematike. Tad već zapravo u drugom semestru oni startaju i sa nekim specijalističkim kolegima, ali pogotovo druga i treća godina su one godine gdje se usmjeravaju, ovisno tome žele li se baviti akvakulturom ili kasnije možda marikulturom, ili se žele usmjeriti na jedno šire područje primijenjene ekologije. To je dosta zapravo široko područje koje obuhvaća biotehnologiju s jedne strane, zatim zaštitu okoliša, obradu recimo otpadnih voda, sudjelovanje, odnosno zapošljavanje kao časnika okoliša na brodovima, kruzerima recimo, jer smo imali i takva iskustva da su studenti nakon što su završili naš studij, onda na pomorskom odjelu polagali još dodatne predmete da bi postali časnici. Mi smo s ovim studijem zapravo omogućili da oni sa diplomom, odnosno sa završnim ispitom, već stječu mogućnost da mogu raditi kao časnici za
okoliš. Tako da se ne moraju prekvalificirati? Ne moraju se prekvalificirati, to je ta sreća naša, možemo tako reći inače, koja je specifikum našeg sveučilišta kao integriranog sveučilišta, jest da se mogu uključiti drugi odjeli, odnosno kolegice, kolege sa svojim znanjem, vještinama, iskustvom u osmišljavanju kolegija iz drugih područja, recimo sa pomorskog odjela, s ekonomskog odjela, koji, jer naravno da za takav jedan studij, a danas mislim manje više osim možda nekakve čiste znanosti ili čiste umjetnosti, većinom se radi o studijima koji moraju uključiti nekakav menadžment, nekakve osnovne spoznaje iz računovodstva, a za ovakav jedan studij naravno koji se bavi morem, znači koja je moja tema more, onda se sigurno da tu dolaze nužno i pomorski, neki pomorski kolege koji mogu pomoći. Da, a ovo su promjene na preddiplomskoj razini. Kakva je situacija s diplomskim studijem, je li se ono što mijenja? Diplomski studij također mijenjamo. Dakle, to će biti sada održiva marikultura. Na neki način ga zapravo malo preoblikujemo u također spoznajama do kojih smo došli tijekom izvođenja dosadašnjega studija, a prvenstveno su vezane za održivi razvoj. Za ono sve što zapravo današnji snažni naglasak u cijeloj Europskoj uniji, pa tako i u Hrvatskoj, na takozvanu zelenu i plavu ekonomiju želi postići upoznavanjem, i ne samo upoznavanjem ljudi, naravno, nego i formacijom stručnjaka, osposobljavanjem stručnjaka koji će se moći onda odlučiti za neko od područja. U ovom slučaju, dakako, riječ je o uzgoju morskih organizama, ali to može imati sigurno širu primjenu. Imate nekoliko laboratorija na kojima izvodite nastavu sa studentima. Koliko oni imaju tehničkog dijela nastave tijekom studiranja? Svaka prirodna znanost i naravno biotehnološka disciplina uključuje i praktični dio, dakako eksperimentiranje, upoznavanje stvarnog života u prirodi, procesa koji se događaju, je nešto što je neodvojivo od teorije. Zapravo i teoretski možete danas, inače ne samo u ovom području, savladati doista, ne bih možda usudio se reći sve, ali jako puno toga iz nekih područja. Možda čak i onih koje smatramo nekad deskriptivnim područjima. Možete sjest pred danas ekran i isključivo online ili nekako, na primjer, učiti povijest. Međutim, kada dođete u situaciju da vi pođete u, na primjer, Tursku, pa vidite Troju, ili ne znam što ste učili iz povijesti, ili u Egipat, ili u Hrvatsku, pogledate, ne znam, u Slavoniji iskapanja arheološka, i tako da je to jedna sasvim druga priča, naravno. To je neko iskustvo koje te obogaćuje, koje te, jednostavno, koje ne možeš doživjeti na drugačiji način. Tako da je nama nužno potrebno, naravno, su nužno potrebni praktikum i vježbe, oni su uvijek sastavni dio, vrlo je malo onih kolegija koje, na primjer, nemaju vježbe, odnosno praktikume. Najčešće tada imaju neke seminare, dakle, uključena je seminarska komponenta. Tako da ogromna većina kolegija zapravo ima praktikume koji se odvijaju u laboratorijima, dakle, to je nekakav početak, zapravo, na prvoj godini su to laboratorijske vježbe. Imamo biološki laboratorij, kemijski laboratorij, postoji i biotehnološki laboratorij kojeg imamo zajedno sa odjelom za restauraciju u zgradi u ulici Čira Carića, i tu se odvijaju brojne vježbe iz bioloških i kemijskih predmeta, odnosno kolegija. Kasnije, na višim godinama, studenti, pa već zapravo i u startu, pogotovo iz nekih ovih ekoloških kolegija, kao što su, na primjer, ekologija mora, ekologija planktona i slično, studenti odlaze na terene. Znači, terenska nastava je također sastavni dio, i bez da se ima uvid u ono što se u prirodi doista može vidjeti, primijetiti, zabilježiti, jer u prirodnim znanostima je mjerenje isto jedna od važnih komponenti. Bez brojeva, bez mjerenja,
ne možemo ništa reći, nikakve zakonitosti zapravo spoznati i statistički obraditi i u konačnici interpretirati. Tako da je ta kombinacija laboratorijskog rada sa terenskim radom nešto što studij čini ne samo zanimljivim, nego po mom osobnom sudu i nemogućim na drugačiji način. To je jedini način kako se to može ostvariti. Oni koji su gledali video na sveučilišnim društvenim mrežama baš o vašem odjelu, ali oni koji su bili na Expo Smotri mogli su vidjeti da ima jedan akvari, bar su na Expo Smotri donijeli jedan akvari. U ovom videu je kolegica rekla da oni imaju zadatak, čini mi za cijeli semestar, imaju jedan akvari pa se ocjenjuje rad. Što oni rade s tim akvarijom, kako to izgleda? Da, akvaristika je kolegi koji je izborni i za koji se pogotovo odlučuju studenti koji izaberu modul akvakultura. U našoj zgradi u Čira Carića, dakle, imamo jedan prostor, jedan također jedan manji laboratorij u kojemu se nalaze manji akvariji, gdje studenti u okviru toga kolegija imaju zadatak od početka, dakle tijekom semestra ili tijekom cijeloga semestra, brinuti se, zapravo napraviti akvari, osmisliti akvari. Taj kolega inače vodi kolega Kruno Bonačić, pa jednom prilikom kad budete s njime možda tako isto razgovarali, će vam biti zanimljivo čuti detaljnije o tome, ali u svakom slučaju oni se brinu o tome akvariju, promatraju promjene koje se tu događaju, uče zapravo kako napraviti jedan održivi sustav, mali ekološki zapravo akvatični sustav, i promatraju naravno i različite životne zajednice koje su tu, jer tu su i biljne i životinjske, ima tu i ribica i puževa i gambora, odnosno kozica, i naravno različiti biljaka, tako da je naravno uz zatvoreni sustav, jel, koji uključuje i mikrobiološku ravnotežu, odnosno mikrobni takozvani luk, jel, oni zapravo se uče ne samo kako napraviti i održavati akvari, jer sutra se mogu time i baviti. Mi smo imali, na primjer, što je onako zanimljivo, studente koji su tijekom studija ljeti, kao nekakav posao, jeli, bi između ostaloga su mogli naći posao u marinama, na ovim mega jahtama koje skoro sve imaju prilično daleko veće akvarije nego što ih mi naravno imamo, brinuti se na primjer o tim akvarijima. I onda je to zahtijevalo, što ovako može izgledati neobično, zahtijevalo je i da znaju roniti. Jer su morali se obući, znači u ronilačku opremu, ući u taj akvari, čistiti ga, održavati ga na taj način. Jel? Tako da je nije samo vještina, neko znanje i vještina za akvaristiku, za to područje, već i s ove, možemo reći, znanstvene strane, učenje, stjecanje novih iskustava i spoznaja o funkcioniranju akvatičnog, morskog ili slatkovodnog ekosustava. Naši su uglavnom akvari i slatkovodni. Spomenuli ste kako s odjelom za umjetnost i restauraciju imate jedan laboratorij. Vi također predajete studentima na odjelu za umjetnost i restauraciju. Kako se razlikuje vaše predavanje studentima na odjelu za umjetnost i restauraciju i studentima na odjelu za primijenjenu ekologiju? Razlikuje li se uopće? Imaju li oni na restauraciji više teorije ili je to sve uglavnom jednako? Sad bi vam na ovo pitanje vjerojatno neki političar odgovorio, to morate pitati bazu, odnosno morate pitati studente kako su njihova iskustva. Pa, znači što, teško je sebe sada potpuno promijeniti ako niste možda, ne znam, evo, dobar glumac, dobra glumica, onda možete se uživiti u različite uloge. Ali? Međutim, naravno da se i mi tijekom svoje karijere formiramo na određeni način i da imamo određeni stil, način predavanja, način izvođenja nastave, komunikacije sa studentima. I to mislim da nema nikakve razlike po tom pitanju. Ja bar tako smatram. Dakle, i mislim da ne bi ni trebalo, ne bi ni smjelo biti razlike. Znači, svi studenti moraju biti s te strane na svim studijskim programima, kad je pogotovo riječ o našem sveučilištu, ravnopravni. I naš odnos mora biti takav. Mislim da je to jedna od važnih komponenti općenito studiranja i međuljudskih odnosa koji vladaju i među nama kao kolegicama i kolegama, ali i sa studentima, u ostalom koji su nam također kolegice i kolege.
Hvala vam puno na gostovanju. Hvala vama. Bio je ovo izvanredni profesor doktor znanosti Josip Mikuš s odjela za primijenjenu ekologiju na Sveučilištu u Dubrovniku. Ovim smo došli do kraja još jedne akademske četvrti. S vama je bila Ivana Hladilo, a do sljedećeg puta lijep pozdrav!